Odobrenje Bitcoin ETF-a je velik događaj, to već i vrapci na grani znaju. No što očekivati? Jedni kažu da će cijena jako rasti, drugi pak da je to praistin događaj, no što dalje? Danas ću vam otkriti upravo što ja mislim da će se dogoditi, pa dobrodošli u novi video serijala Zajedno kroz Bull, idemo odmah u akciju. Idemo vidjeti što možemo naučiti iz povijesti, budući da našem Bitcoinu tepaju da je digitalno zlato. Zato ćemo vidjeti što se dogodilo kada se odobrio prvi ETF za zlato u SAD-u. Zašto kažem u SAD-u? Pa zato jer je prvi ETF za zlato odobren u Australiji 2003. dok je onaj najveći odobren u SAD-u u 11. mjesecu 2004. Ovdje možemo uočiti da je cijena uoči odobrenja Gold ETF-a bila oko $434 za uncu i ako pogledamo veću sliku, općenito je cijena bila u porastu, no da bismo to mogli detaljnije promotriti što se stvarno dogodilo, idemo mi sada baciti pogled u TradingView. Ako gledamo malo detaljniju sliku, ovo ovdje sad gledamo tjedni chart i radi jednostavnosti zelenom isprekidanom linijom vidite tjedan kada je ETF odobren. Prije samog događaja smo imali konstantan rast posljednjih mjeseci, dakle bila je to isto jedna poprilično bullish godina kao i nama 2023. Nakon odobrenja rasli smo još samo par tjedana, nakon toga korekcija koja je trajala nešto više od 2 mjeseca, a ukupna konsolidacija nakon što je zlato nakon odobrenja ETF-a postavilo lokal top, trajala je preko 40 tjedana, što je vrijeme između ove dvije žute isprekidane linije. Dakle, zlatu je trebalo preko 280 dana da opet krene u nove visine. Crvenim isprekidanim linijama označeno je vrijeme kada je napravljeno testiranje jako važne cijene oko $415 po unci, koja je prije bila jaki otpor cijeni. Ovo sam jednostavno morao još podijeliti sa vama. Da li je slučajnost ili ne pokazati će vrijeme, ali vrh cijene zlata dolazi taman oko 1,5 dana nakon odobrenja ETF-a. Zelenom strelicom označen je početak ETF-a, a crvenom tadašnji vrh. Znate vjerojatno na što ciljam, jel tako? Da li će biti tako nešto sa Bitcoinom, to bi bila već nagađanja, ali meni je zanimljivo i htio sam to s vama podijeliti. Možda se osvrnemo u budućnosti na toj dio, a idemo mi sad našem još Bitcoinu. Iako sam u početku smatrao da će odobrenje Bitcoin ETF-a biti priced in, odnosno događaj uračunat u cijenu, shvatio sam s vremenom da jako puno ljudi to očekuje, dok opet druga velika skupina očekuje rast cijene. I nekako mi sad najizglednije ispada da bi još odobrenje moglo držati cijenu gore, ali da zaključna cijena ne bude iznad $48.000, što je označeno ovdje žutom linijom, dakle nešto slično kao što smo imali sa primjerom zlata. Početna euforija, tjedan, 2 do 3, pa polako razočarenje sa ovim prvim razdobljem od odobrenja. Momentum počinje slabiti i kroz ovo zimsko razdoblje testiramo cirka $31.500 označeno crvenom linijom. Zatim slijedi još neko vrijeme konsolidacije u ovom rangu između $31.500 do $48.000, barem nekoliko mjeseci. Upravo slično ovako priča kao što je bila sa cijenom zlata. Dobio sam pitanje da li uzeti profit na oko $48.000. Neovisno da li se radilo o Bitcoinu, a vjerojatno za altcoine, ja bi to postavio na sljedeći način. Ako se Bitcoin odbije i krene korigirati nakon $48.000, altcoini će se naravno crveniti. Samo je pitanje koliko. Ako bi razmišljao o uzimanju profita, to bi radio samo sa maksimalno trećinom pozicije određenog altcoina i to samo određenog. Dakle, ne svih. I ovisno naravno koliko je pozicija velika, koliko profita mi je već napravio i odgovoru na ključno pitanje da li sam spreman na rizik da sam u krivu i altcoin nastavi rasti. Jer u ovom momentu bi mi samo bio cilj reinvesticija, bilo po padu cijene u isti coin, da imam više coina,
Ili ako mi taj coin pobjegne, za dodati nešto drugo u portfolio. Opet kažem, ovo je kako ja razmišljam i molim vas napravite po svome. Također je važno koliko nisko mislite da možete kupiti određeni altcoin. Tu je puno faktora u igri i nemojte da vas drugi obmanjuju nekim nenormalno niskim cijenama. One najniže cijene su otišle. Da li ima još prilika? Apsolutno. Još uvijek prilično dobrih i cijene će povremeno padati, ali dna cijena su iza nas. Za kraj želim reći da ja mogu biti potpuno u krivu, ali poučeni prethodnim Bitcoin tržišnim ciklusima i ovim eventom oko ETF-a što imamo za zlato, daje nam ipak neke informacije koje daju veću vjerojatnost određenog slijeda događaja. Ukoliko vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Idemo zajedno kroz bull i dalje. Još jednom sve najbolje u ovoj godini vam želim od srca. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom drugom videu. Pozdrav!